Laudato TV predstavlja. Bog svima, ja sam Ivana Husar. Duhovna glazba bi trebala biti najveličanstvenija glazba. To je glazba koja nas raduje, to je glazba koja slavi i koja nam daje nadu. I zato jedva čekam da zapivamo svi zajedno 27. studenog u Hipo centru na koncertu Progledaj srcem. Time ćemo podržati televiziju Laudato koja će nam dati neke nove sadržaje. Sadržaje pune dobre glazbe i nade. Vidimo se. Veliki duhovno-glazbeni spektakl Progledaj srcem 27. studenog u 20 sati u Hipo centru. Više informacija na progledajsrcem.laudato.tv. Vidimo se!